Vladajuća koalicija u Federaciji BiH je prva tri mjeseca obilježila nadmudrivanjem oko ministarskih mjesta u novoj vladi. No, barem je formirana nova vlada i usvojen proračun, čime je spriječen financijski kolaps. Vlada u tehničkom mandatu je do posljednjih dana izražavala interes za novim imenovanjima i razrješenjima. Nije još uvijek usvojen program rada vlade za 2015. godinu, a vidimo dakle, da su problemi se nagumilali iz prethodnog perioda. Dešavalo se, prethodna vlada se dosta bavila imenovanjima i razrješenjima, a upravo to što smo mi osuđivali da se previše bave tim pitanjima, a premalo pitanjima od interesa, stvarno interesa građana, upravo to sporno pitanje i u radu sadašnjeg saziva vlade federacije. Građanima se, nažalost, možemo kazati, budi jedan vid straha da će predstojeća politička klima isuviše podsjećati na onu prethodnu koja je bila u prošle 4 godine, što je građane dovelo do same ivice izdržljivosti. Obećanja prije izbora su data, a rad vlade koja je preuzela dužnost prije mjesec dana i parlamenta Federacije BiH pokazuje da su to za sada samo prazne riječi. Ekspoze premijera Federacije BiH Fadila Novalića mogao bi riješiti socijalne i ekonomske probleme, poručuju iz CCI-a. Ekspoze je samo dokument obećanja. Mi hoćemo konkretne programe. Konstituiranje vlasti u Federaciji BiH i pored izbora vlade još nije okončan. Rezultati dosadašnjih saziva parlamenta Federacije BiH svodili su se na čekanje dogovora stranačkih lidera. U Domu naroda još uvijek imamo problem sa nedostajućih 4 delegata iz reda srpskog naroda. I dalje nije izabran, znači, potpredsjedavajući ovog doma iz reda srpskog naroda, a također još nije završen proces izbora stalnih radnih tijela. Niti jedan od domova nije razmatrao, niti jedan od zakona koji su novi saziv sačekali sa statusom u proceduri, a jali sam jako velikom broju akata. Ono što su uspjeli uraditi jeste kriti visine plaće. Dom naroda parlamenta Federacije BiH je ove podatke učinio dostupnim, dok ih zastupnički dom i dalje skriva. I dalje se nastavlja s davanjem bijelog kruha. Riječ je o korištenju prava po zakonu o platama i naknadama organima federacije koji je omogućio svima onima koji nisu izabrani na prošlim izborama i koji međuvremenu nisu ostvarili radno pravni status bilo gdje drugo, da imaju pravo na naknadu u trajanju od godinu dana. U proračunu Federacije BiH je za tu namjenu osigurano 3,7 milijuna maraka, a u prosjeku će svatko dobiti 2.500 maraka na mjesec, dok građani i dalje trpe. U proteklih 5 godina, prema izvješću CCI-a, najuspješniji prvi kvartal rada vlade Federacije BiH je ona iz 2014. godine, kada je nezadovoljstvo građana dovelo do nasilnih prosvjeda.